Posljednjih nekoliko godina osnovna škola Spinut aplicira i što je još važnije dobiva projekte iz Europske unije. Tako i sada imamo jedan projekt na završetku i jedan tek započinje. O kakvim projektima je riječ? Ponosni smo da je našoj školi odobren drugi projekt pod nazivom U potrazi za kvalitetom, odnosno odobrena su financijska sredstva za stručno usavršavanje 8 učitelja. Odobrila ga je Nacionalna agencija za mobilnost u podprogramu Erasmus+. Prije 2 godine započeo je projekt pod nazivom Na putu promjene, u okviru kojeg je 10 učitelja pohađalo seminare u zemljama Europske unije, te su učitelji tijekom seminara stekli određena znanja i vještine koje su primijenili u nastavi. Moram naglasiti da je razvojni plan škole usmjeren na jačanje kompetencije učitelja. Dakle, vezani su za internacionalizaciju škole, EU mobilnost učitelja, učenika i međunarodnu suradnju. Čuli smo od ravnateljice, 10 nastavnika vaše škole posljednje 2 godine bili su na stručnom usavršavanju u zemljama Europske unije. Što su to oni tamo naučili i na koji način se to sada primjenjuje u vašoj školi? Pa to su različiti tečajevi koji smo birali u odnosu na postavljene ciljeve u našem projektu. Znači, mi smo imali 3 zadane dimenzije, to je uporaba ICT tehnologije u nastavi, internacionalizacija i europska dimenzija obrazovanja. 10 djelatnika je odlazilo na različite tečajeve gdje smo sticali znanja i vještine i koje smo u ove 2 godine prenosili na naše kolege u kolektivu. Prenosili smo naša znanja, koristili sa učenicima. Ono što je jako važno, znači svi smo mi na našim županijskim aktivima o tome upoznali učitelje, odnosno ja kao stručni suradnik, naše kolege stručne suradnike. Što se onda konkretno radilo sa djecom, što su nastavnici primjenjivali, a što su naučili i kakvi su planovi u školi? Pa prije svega ja bih trebala reći da su u školi stvoreni organizacijski uvjeti da se mogu uvoditi promjene. Naš i projekt se zove Na putu promjene. Znači, samim tim projektom krenuli smo u mijenjanje škole. Dakle, ovo je prva školska godina od kada se nastava u predmetnoj nastavi odvija isključivo kroz jutro, a poslije podne rezervirano za kvalitetnije korištenje slobodnog vremena. Znači, trudimo se da u kurikulum škole uvedemo što više aktivnosti i ove radionice su rezultat naše suradnje sa različitim fakultetima, institucijama u zajednici. Osim toga, znači ovo konkretno, ova znanja koja smo stekli kroz tečajeve na kojima smo bili, prije svega uporaba tehnologije. Znači, poučavamo djecu da na jedan smisleni način koriste tehnologiju. Koriste mobilne uređaje, znači svoje smartfone, tablete, prate aktivnosti na razini škole, svoje one nekad referate i plakate koji su radili, pokušavamo ih naučiti da to rade u jednom digitalnom okruženju. U posljednje vrijeme u vašoj školi ima jako puno aktivnosti. Neke su vezane uz ove projekte, neki ne. Šta si sve ti sudjelovala, šta ti se onako posebno svidjelo i što si naučila? Pa posebno su mi se svidjeli forenzičke radionice. Došli su ljudi koji se baš tim poslom bave i baš su nam pokazali kako uzimaju otiske i to mi se baš svidjelo, iako je sudjelovali su uglavnom manji razredi, to jest razredna nastava, ali evo i meni je bilo jako zanimljivo. I ono što mi se još posebno svidjelo je bila robotika koja nam je bila utorak. Znači, tamo su nam pokazivali različite robote koje su oni sami sastavili i eto, to su nekako te 2 stvari koje bi izdvojila. Neke od tih stvari što si naučila, što si vidjela, je li misliš da će ti koristiti u budućnosti u životu? Pa naravno da mislim da će mi koristiti. Jako puno imamo radionica, ne samo ovaj tjedan, nego i kroz cijelu godinu. To vodi naša pedagoginja Fadila Zoranić i profesorica hrvatskog jezika Sanja Stojanović. U koje si radionice ti uključena i koja ti se onako posebno sviđa? Pa uključena sam u više radionica. Najviše mi se ovako svidjela kineska kuhinja,
na kineski običaj i kultura. Naravno imamo tu za učiti kineski jezik. Jako mi je drago što našoj školi ima puno aktivnosti. Umjesto da sjedimo pred kompjuterima, možemo se družiti i učiti nekakve nove stvari koje su vrlo zanimljive i zabavne. Na poziv osnovne škole Spinut došli ste održati radionicu iz robotike. Što ste to sve donijeli djeci i što ćete im danas pokazati? Pa ovaj put smo donijeli različite vrste robota i donijeli smo neke dodatne kreativne igre kojima ćemo djeci pokušati približiti programiranje samih robota. Dakle, roboti kao igračke, u ovom slučaju radi se o Lego robotima, koriste djeci da bi razvili svoje mentalne sposobnosti i da bi razvili novi način rješavanja problema. Za koji uzrast djece je to prilagođeno i kako oni reagiraju? Dakle, djeca reagiraju stvarno jako dobro. Ono što mogu reći o uzrastu je da je prilagođeno, svaki od robota prilagođeni različitom uzrastu. Dakle, ovdje smo pokrili uzrast prvog razreda, drugog razreda, a jučer smo imali prilike biti na radionici sa 7. i 8. razredima. Cijela ideja krenula je od toga da se pokaže da roboti mogu pomoći u učenju. Znači, ovdje smo prikazali djeci robota, taj im se najviše i svidio, koji rješava matematičke zadatke i to na način da prvo zada zadatak, tako da ga napiše na papir, što je novost u ovom dijelu priče, a nakon toga rješenje isto tako pokaže pišući zadatak, dakle pišući rješenje. To se djeci jako svidjelo jer je svako od njih htio vidjeti na koji način može isprogramirati vlastitog robota da rješava njegovu zadaću. Koliko vam se sviđa ovo što škola Spinut ima puno vanškolskih aktivnosti što svoju djecu osim redovite nastave pokušava naučiti što više stvari? Pa mislim da je to primjer koji bi trebali slijediti i ostale škole. Ovdje je sreća što u ovoj konkretnoj školi ima prilično entuzijazma i zaista i učitelji su raspoloženi za nove proboje u području obrazovanja. Što si ti danas sve vidio na ovoj radionici, šta ti je onako bilo najdraže? Pa danas sam vidio puno robota. Jedan je bio robot koji sam piše i zvao se Štreber. I jedan robot je išao po ravnoj liniji tako da je pratio senzorom po ravnoj crti, po crnoj crti, i to je bilo predobro. I otkrili smo neku igru matematičku i bilo je super. Svidjelo mi se ovo s Lavićem na tabletu, a vidjela sam neke robote i tako. I bili su i roboti, jedan je mogao, imao je ruke i grabio je neke gume. A drugi je bio sličan kao. Što si ti danas sve vidio ovdje na radionici i šta ti onako bilo posebno drago? Bilo mi je drago robot koji se zove Štreber i pošto ja volim kompjuter, sviđa mi se ovaj program na kompjuteru. Je li ti bilo teško odvesti Lavića kući? Da, poprilično. Proteklih 8 mjeseci sa svojim učenicima radili ste na jednoj prekrasnoj predstavi koju smo imali prilike i jučer vidjeti. Kako je ta cijela priča krenula, je li bilo teško i kako su učenici to prihvatili? Jučerašnja predstava je bila finalna aktivnost projekta Drama na filmu koji smo tijekom ove školske godine provodili učiteljice engleskog jezika Ivana Bokavšek i ja, a u stvari taj projekt, naš zajednički projekt, je bio proces primjene onoga što smo mi naučile na našim tečevima u okviru Erasmus Plus projekta. Ja sam boravila tjedan dana u Londonu i Canterburyju gdje su u mom tečaju, koji se zvao Canterburyjske priče, temeljna aktivnost su bila drama i kazalište, na kojem sam ja učila na koji način postaviti predstavu i kazalište. Naravno, ne samo to, nego u okviru toga smo mnogo toga naučili o kulturnim, povijesnim, društvenim okolnostima vremena u kojem su nastale Canterburyjske priče. I evo, na kraju sam ja sa svojim učenicima tijekom ovih 8 mjeseci pokušala to sve primijeniti. Nadam se da je bilo uspješno. Dosta smo se mučili, moram priznati, više ja nego oni, ali eto, hvala Bogu, sad je gotovo. O čemu je točno predstava? Mi smo dramatizirali jednu od
priča, kenteberijskih priča i to odvjetnikovu priču. Naime, sami okvir je taj da grupa hodočasnika ide na hodočašće u Kenteberi kako bi prikratili svoj put, tijekom puta pričaju priče i evo mi smo tu priču koju je pričao odvjetnik među njima dramatizirali. Kako su djeca prihvatili ovu glumu, radionicu, sve to skupa? Pa djeca su u stvari spasila stvar jer oni uistinu vole glumiti. Ja sam sigurna da među ovom ekipom ima i dvoje potencijalnih glumaca, tako da uistinu su dali sve od sebe. Tijekom godine mi smo radili različite improvizacije, znači tek smo u stvari na samoj predstavi intenzivno radili zadnja tri mjeseca, ali ovih zadnja dva tjedna pogotovo, i evo moram priznati da zahvaljujući njima predstava je završila tako uspješno kako je završila. Cijeli ovaj projekt koji škola Spinut primjenjuje, svi ti tečajevi na koji ste išli, koliko oni pomažu u stvarnom životu, u radu pri učenicima? Pomažu na taj način jer obogaćuju. Mislim, ja sam toliko toga naučila. Niti jedno putovanje, niti jedno iskustvo me evo, nije toliko naučilo koliko evo, taj moj boravak u Londonu i Kenteberiju, pogotovo što je voditelj tog tečaja bio jedan izuzetno obrazovan, sposoban čovjek, Foko Dijkstra, koji je inače Nizozemac i koji je savršeno organizirao sve aktivnosti, znači da ishvatimo sami kontekst u kojem su nastala djela evo, na kojima smo mi radili. To iskustvo kao definitivno neću zaboraviti, makar sami alati koji smo koristili na tečaju su već u mom predmetu već bili upotrebljivani, ali u svakom slučaju, evo, barem sam poradila na jednom dijelu evo, na kojem nisam imala prilike baš prije toliko raditi. Kako ti se svidila ideja kad je nastavnica došla i rekla da ćete raditi skupa na jednoj predstavi? Pa meni se ideja stvarno svidjela, ja sam osobno htio imati neku malu ulogu, ali eto, potrafilo se, ideo sam glavnom u školu i nije meni problem što sam dobio glavnom. Ja mislim, bilo je dobro, zabavili smo se svi, bilo je sve zabavno, sve dobro. Ajmo čuti malo o tvojoj ulozi. Znači, imao sam više uloga, prva uloga je bila krčmar, kao ja i hodočasnici sjednemo i počnem pričati s odvjetnikom i onda odvjetnik priča tu priču. Ma druga uloga je otac, ja sam otac Konstanci. Konstanca je glavna ženska uloga, a u zadnjoj ulozi sam kralj Ala. Kralj Ala je onda muž Konstanci, ali to je sve, pogledajte predstavu, bit će jasnije. Kako je tebi bilo raditi na ovoj predstavi? Pa bilo je jako zanimljivo, u početku smo onako imali problema kako će sve to skupa izgledati, ali kako smo kasnije radili sve više na tome, sve više smo shvaćali zapravo kako je to jednostavno i bilo nam je zapravo jako drago i ono, gušno je bilo to raditi. Pa bilo mi je lipo, u svakom slučaju predivno, no, nešto novo napokon, inače sam uvijek u ovakvim predstavama, ali ova mi je nekako bila čak najdraža od svih. I dok je vaša kolegica radila sa djecom predstavu, vi ste radili film o toj predstavi. Kako ste uopće došli na ideju kako je to sve skupa izgledalo? Pa ja sam prošlo ljeto završila, bila sam sudionik stručnog usavršavanja, dio našeg projekta škole na putu inovacija. Stručno usavršavanje je bilo u Štokholmu u Švedskoj i izabrala sam Digital Extra, znači primjena digitalne tehnologije u nastavi. I stvarno je bilo divno, krasno, stekla sam dosta vještina, znanja i kao obveza svakog sudionika koji je dio projekta Erasmus Plus, vi morate to primijeniti kad dođete u školu. Naravno s djecom, u radu s djecom. I tako kako sam se vratila, kolegica je bila, koja je radila predstavu, kolegica je bila u Londonu na svom tečaju, isto stručnom završavanju, i ona je učila kako postaviti kazališnu predstavu. I onda smo se nas dvije udružile smo snage i napravili smo školski projekt Drama na filmu. I ona je znači postavljala predstavu, a moja ekipa učenika šestih razreda su radili filmić o toj predstavi. Znači cijelih svih ovih 8 mjeseci koliko je trajala priprema predstave, oni su pratili 2 puta semično i snimali njihove probe. S čime se snimalo? Snimali smo mobitelima i iPadom. Videoklipiće, s tim da smo dosta toga izbacili, poslije smo mi to sve selektirali, prije toga sam ih učila kako postaviti, kako uopće napraviti scenarij, kako uopće ispričati priču putem videa, i onda smo koristili mikrofon da bi napravili voice over, snimili glas kao pravi dokumentarac recimo, i kombinirali smo čak i tekst u filmu, radili su neke one svoje crteže da bude malo zanimljivije, da ne bude baš plošno onako i dosadno, i onda su radili montažu u Movie Makeru na računalu.
Je li to njima bilo zanimljivo? Jesu li prihvatili objeručke taj rad na filmiću? Divno. Reakcija učenika, ja stvarno, znate šta, ovo stručno usavršavanje mi je osobno dobro došlo jer sam razbila sam samo u sebi predrasude jedne klasičnog načina podučavanja. Ne samo predrasude, nego strah od primjene te digitalne tehnologije u nastavi. Pratimo program, pa nas učitelj je strah koliko ćemo stići program napraviti ako, odnosno, poštovati cijeli nastavni program ako koristimo digitalnu tehnologiju. I stvarno se sad se pokazalo da ta digitalna tehnologija njima zapravo poboljšava i koncentraciju i uvodi i novitete u nastavu. Znači, one su bile sretne. Mi smo se družili svih ovih 8 mjeseci mimo nastave, u popodnevnim satima. Oni su svoje slobodno vrijeme ovdje provodili zajedno sa mnom u školi kako bi radili te filmiće. I mogu vam reći, koliko sam vidjela sa strane, a nije subjektivno, mislim da je objektivno, da su stvarno, stvarno guštale. Kako je konkretno izgledao taj projekt, kako je izgledao film, kako je nastajalo, od čega ste počeli, kako ste završili? Pa prvo smo morali napraviti scenarij, to je bio najteži dio jer smo morali dobro razraditi na tome da ne bude dosadno. I onda smo kasnije rezali video, moja prijateljica nije mogla danas doći, Dea Višić je nacrtala 2 kadra u filmu. I to smo kasnije sve spojili na Movie Makeru. Kakva su tvoja iskustva sa izradom ovog filmića? Meni je bilo jako dobro, zanimljivo i zabavno. Isto mi je bilo neočekivano kada je profesorica izabrala baš mene, ali veselila sam se i znala sam da će biti naporno i da ćemo dosta rada, ali sve moje dobro prošlo. Što ti je bilo onako posebno interesantno i je li bilo nešto što je onako bilo malo teže od ovog ostalog? Pa interesantno mi je bilo to kada smo snimale, pa smo imale nekako, bilo je dosta teško to vidjeti kako snimiti i za sva što smo trebali paziti i bilo je teško napraviti scenarij i na kraju montirati, znači ono isjeći video je i da to sve izgleda zanimljivo i dobro. Ovaj projekt je pri kraju, međutim već je škola Spinut dobila novi projekt. O kakvom projektu je riječ, što će se u njemu raditi i koliko će on trajati? Pa projekti traju po 2 godine. Znači mi smo sad pri kraju prvog projekta na putu promjene, a naš novi projekt zove se U potrazi za kvalitetom. Timovi iz naše škole sada ovaj put ne idu na tečajeve, nego idu konkretno u škole koje smo odabrali, gdje ćemo primjere dobre prakse pokušati primijeniti u našoj školi. Naše nove projektne zadaće koje smo postavili novim projektom, to je razvoj poduzetništva i to je kroz školsku zadrugu koja već postoji, ali je mali broj učenika i učitelja u nju uključen. I druga naša zadaća je kreiranje jednog takozvanog obrazovnog centra. Osim ovog projekta što je pri kraju i projekta koji tek treba započeti s novom školskom godinom, i drugi žele surađivati s vama, da vi budete dio tuđih projekata. Tako je, znači osim ove aktivnosti stručnog usavršavanja postoje i drugi programi Erasmus Plus programa koji predviđaju suradnju. Tako da mi smo kao partneri uključeni u 4 projekta koje su druge zemlje aplicirale prema svojim nacionalnim agencijama i kroz mjesec dana nadamo se da će bar jedan od njih nam donijeti suradnju sa tim zemljama, a osim toga učitelji iz Turske, Poljske i Španjolske su tražili našu suglasnost da bi njihovi timovi posjetili našu školu i neka od znanja koje ćemo mi steći u ovim projektima primijenili u svojim sredinama.